Poštovani i dragi prijatelji Hrvatske glazbene udruge Festival bunjevačkih pisama, dobro vam večer. Srdačno vas pozdravljam u ime Upravnog odbora udruge na godišnjem koncertu koji se priređuje kao završna manifestacija svih aktivnosti u godini. Na ovome koncertu, kao i prethodnih godina, predstavit će se dječji i veliki festivalski tamburaški orkestar, solisti, a ove godine imamo i nekoliko novina u kojima ćete, vjerujem, uživati. Odmah na početku zahvaljujemo i našim pokroviteljima, sponzorima i dobročiniteljima koji godinama podržavaju naš rad, a to su Pokrajinsko tajništvo za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice, Grad Subotica, Hrvatsko nacionalno vijeće, Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata, novinsko-izdavačka ustanova Hrvatska riječ i Kromedija. U proteklih godinu dana dječji tamburaški orkestar imao je brojne zapažene nastupe na kojima su pokazali svoje umijeće i rad, a to su prepoznali i drugi, te su tako na 19. festivalu vojvođanske tambure u Adi osvojili prvu nagradu, 100 poena stručnog žirija. Nastupili su i na Svetosavskoj akademiji za djecu, međunarodnom natjecanju tamburaša, gdje su i kao solistice nastupile Ana Pečić i Anđela Horvatski, sudjelovali su i na Festivalu muzičkih i baletnih škola Srbije u Bačkoj Palanki, gdje su također osvojili prvu nagradu, na Svjetskom danu muzike, imali su nastup u Rijeci u atriju učeničkog doma Podmrvice. Vjerujem da se sjećate i nastupa na smotri dječjih pjevača i zborova, a nastupili su i na zatvaranju Međunarodnog lutkarskog kazališta. Za sve ovo, kao i za večerašnji program, pripremila ih je te orkestrom dirigira profesorica Mira Temunović. Pa uživajte u prvom glazbenom bloku. Thank you.
čuje se? Kao što ste mogli vidjeti, a i čuti, Hrvatska glazbena udruga Festival bunjevačkih pisama se sve više razvija i raste. A tome svjedoči i novo osnovani dječji zbor Raspjevane zvijezdice, koji je s radom počeo ove jeseni, a ponikao je i smotre dječjih pjevača i zborova. Zbor okuplja djecu koja žele i vole pjevati, a vodi ga odgojiteljica i dugogodišnja suradnica udruge Marina Pijuković. Upis novih članova je u tijeku, pa ako imate dara, volje i odgovarajućeg ste uzrasta, samo se javite. Što su još pripremili za ovo kratko vrijeme od osnutka zbora, te kako im to ide, poslušajte u narednim minutama. Znači, nastavljamo slušati zbor Raspjevane zvijezdice, kojim dirigira Marina Pijuković, a za klavirom je profesor Branko Ivanković Radaković. Praznični je došo, naše šim sabit.
Festivalski tamburaški orkestar je i ove godine imao brojne zapažene nastupe, a neki od njih su Međunarodno natjecanje tamburaša, gdje su kao solisti više nego uspješan nastup imali Iva Molnar, Peter Palfi i Marko Kujundžić. Komorni sastav je nastupio i na memorijalu Hrvoja Majića u Vinkovcima, imali su maturski koncert, sudjelovali su u programu Bunjevci bez granica u Kaćmaru, zatvaranju likovne kolonije Croart, na Svjetskom danu muzike, na otvorenju Hrvatskog doma Matice, Svečanoj akademiji dodijeli crvene kravate, imali već spomenuti koncert u Rijeci, sudjelovali su u kampu u Pleternici gdje je profesorica Mira bila voditeljica dječjeg tamburaškog orkestra, a na njemu su sudjelovali i Anđela Horvatski, Iva Molnar i Marko Kujundžić. Nastupili su i na prestižnom festivalu Zlatne žice Slavonije u Požegi, održali festival bunjevačkih pisama i svirali na danima Hrvatske knjige i riječi, danima Balinta Vujkova, a i večeras su s nama. Na svom stalnom repertoaru imaju i program klasične muzike u obradi za tamburaški orkestar. Tako u njihovoj izvedbi možete čuti i kompozicije iz arhiva Radio Beograda, kao i aranžmane iz toga vremena. U svom radu često njeguju i suradnju s mladim solistima, a večeras to potvrđuje i maturantica Srednje muzičke škole, Lucija Vukov. Kako zvuči spoj tambure i flaute čućete u narednim minutama, a prije toga poslušajte mađarsku igru broj 5 i Hoffmanove priče Potpuri iz opere. Thank you.
U nastavku programa imat ćemo priliku uživati u instrumentalnoj tamburaškoj muzici koju izvodi veliki festivalski tamburaški orkestar. Projekt koji je nastao zahvaljujući prošlogodišnjoj suradnji ove godine iznjedrio je novu kompoziciju Tamburom kroz Vojvodinu, koja predstavlja spoj pet naroda koji žive u Vojvodini. Naime, Hrvatska glazbena udruga Festival bunjevačkih pisama je prošle godine sudjelovala u projektu Cvijet raznolikosti, koji su organizirali Zavodi za kulturu Mađara, Slovaka, Rusina, Rumunja i Hrvata. Tako su ispred Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata u Novom Sadu, Evropskoj prestolnici kulture, nastupili naši tamburaši. U dijelu koji je pred nama prošetat ćemo kroz Vojvodinu, a u tome će nam pomoći dva mlada koncertmajstora na primu, Matija Ivković Ivandekić i Peter Palfi. Thank you.
Festival bunjevačkih pisama i ove godine donio nam je nove pisme koje su namjenski pisane upravo za ovaj festival. Večeras ćemo se podsjetiti na neke od njih i vjerujem uživati. Vokalne solistice koje će večeras nastupiti pratit će veliki festivalski tamburaški orkestar HGU Festival bunjevačkih pisama. Snimku 23. festivala bunjevačkih pisama kao i 19. smotre dječjih pjevača i zborova možete poslušati i pogledati na YouTube kanalu Hrvatske glazbene udruge. Slijede ovogodišnje festivalske pjesme. Slika što ne blijede, sjećanja što uvijek.
što kriju tugu, kada duša pusti suzu, kad se sjetim tvojih ruku, kako moje kose pletu, tvojih riječi blagoslova, usana na mome čelu. Sad u nebeskim poljem hodiš i još moje brige brodiš. Znam da tu si, majko draga, s malim zrnom oče naša. Da me čuva, da me brani, dok za mene Boga moliš. Duši mojoj sad je snaga, malo zrno oče naša. Da me čuva, da me brani, dok za mene Boga moliš. Duši mojoj sad je snaga, malo zrno oče naša. Pogledam prema nebu, čutim te u svojoj kosi, u mirisu žitnih polja, dok ga vjetar k meni nosi. Pratila si dan mi svaki, bilo moja majko draga, i sve brige pokrivala, s malim zrnom oče naša. Sad nebeskim poljem hodiš i još moje brige brodiš. Znam da tu si, majko draga, s malim zrnom oče naša. Da me čuva, da me brani, dok za mene Boga moliš. Duši mojoj sad je snaga, malo zrno oče naša. Da me čuva, da me brani, dok za mene Boga moliš. Duši mojoj sad je snaga, malo zrno oče naša. Hvala lijepo. Zimi snig
sam srična kad se vratiš među svoje. Kad sam pošla sa salaša, mislila sam bit će bolje, sad tek vidim da sam srična kad se vratiš među svoje. Bunjevačkog dragog svita, običaje da još vidim, tamburaše da još čujem, kad kraj dođe tu da umre. Običaje da još vidim, tamburaše da još čujem, kad kraj dođe tu. Kad se vratiš među svoje, kad sam pošla sa salaša, mislila sam, bit će bolje, sad tek vidim da sam srična, kad se vratiš među svoje, sad tek vidim da sam srična, kad se vratiš među svoje. Slobodno panonsko more, tvoja je plima ratarski bil. Ljubim ti klasje u osvit zone, dok dako miluje vjetrova vi. Šumi radosno panonsko moje, nek te veseli slavuja pol. Na teške ruke s ponosom spusti, biser ne plati za trud i snoj. Hajde, zaigraj sa mnom momačko kolo i čardaš znamo neka pjesma se ori i zora rana nek izgori. Hej, salaši moja mladosti. Prva ljubavi panonsko more, makovi rujni krase mi dlan. Tvoji su talasi prazne u vodi, u budnom oku ratarski san. Salaši bijeli panonsko moje, poput bisera na morskom dnu, jednog djetinjstva najljepše boje, vrijede su sjene na tvome tlu. Hajde, zaigraj sa mnom momačko kolo i čardaš znamo neka pjesma se ori i zora rana nek izgori. Hej, salaši moje.
čardaš znamo, neka pjesma se ori i zora rana nek izgori. Hej, salaši, moja mladosti. Hej, salaši, moja mladosti. Hvala. Hvala. Krv crvena, ruža u rukama tvojim, kažeš mi volim te, bez tebe ja ne postojim. Tih riječi pa, na uho tiho mi govoriš, uz uzdah kažem ti, čujem a vi. Noćima sanjam te za tvojim usnama žudi. Jutro kad osvane uz tvoj se poljubac budi. Noćima sanjam te za tvojim usnama žudi. Jutro kad osvane uz tvoj poljubac budi. I pogled tvoj od prvog trena ja znala sam, ti bit ćeš moj. Za našu ljubav sve dala sam. I riječi pa na uho tiho mi govoriš, uz uzdah kažem ti, čujem a vi. Noćima sanjam te za tvojim usnama žudi. Kad osvane uz tvoj se poljubac budi. Noćima sanjam te za tvojim usnama žudim.
Poštovana publiko, pri kraju večerašnjeg programa imamo i ekskluzivnu vijest. Danas je službeno objavljeno da je profesorica Mira Temunović dobitnica prestižne nagrade Utjecajne hrvatske žene za 2023. godinu koju dodjeljuje Croatian Women's Network, mreža hrvatskih žena. Profesoricu Temunović... Profesoricu Temunović nominirao je Zavod za kulturu Vojvođanskih Hrvata, čija je ravnateljica Katarina Čeliković prva dobitnica ove nagrade u Srbiji za 2022. Nagradu će profesorica Mira primiti na Međunarodni dan žena 8. ožujka 2024. godine u Zagrebu. Ponosni na nju, najsrdačnije joj čestitamo i može još jedan pljesak. Sve. Znači, hvala vam još jedan put na ovom predivnom pljesku. Jako sam uzbuđena. Ne znam još da pokažem svoje osjećanja, ali mi je jako drago što sam evo ponela tu drugu titulu u Srbiji, odnosno u Vojvodini kod nas Hrvata za uticajnu ženu. Ne bi to bilo da nije svih ovih mladi ljudi tu i ovi malo starijih ljudi. Znači, svi moji tamburaši su, i moji učenici su pridonili podelić mrvicu svega toga da se stvori evo jedna priča koja je sad dobila neku kulminaciju. Hvala vam još jednom. Sada ću reč prepustiti predsjedniku Hrvatske glazbene udruge Festival bunjevačkih pisama, primariusu doktoru Marku Senteu. Hvala. Evo ja se pridružujem čestitkama. Naravno ime upravnog odbora. Vama svima zahvaljujem što ste bili na ovom koncertu večeras i što ste bili cijele godine sa nama, što ste nas podržavali i naravno svim našim sponzorima i pokroviteljima. U ime upravnog odbora još jednom čestitam svim našim mladim solistima Festivalskog tamburaškog orkestra i Dečijeg orkestra na svim osvojenim nagradama i uspjesima i na svemu tokom godine što su nas lijepo zabavljali i uveseljavali. Zahvaljujem se profesorici Miri, profesoru Voji, naravno, koji je pozadinski radnik, koji ne vidimo ga na bini, ali bez njega se ništa ne dešava. Čestitam koncert majstorima Matiji i Peteru, bili su fantastični. Zahvaljujem se Ivani na vođenju, Željki na konferansi i večeras se posebno zahvaljujem gospođi Marini, koja je ispunila moju višegodišnju želju da imamo i da osnovimo ovaj dječji zbor. Pa vas molim da je nagradite jednim aplauzom. Njima naravno želim puno uspeha u radu sve na buduće godine koje će one ispunjavati naše živote, da kažem, svojim radom. Jel? Imaće punu podršku upravnog odbora. A sve vas srdačno pozdravljam, želim vam prijatne praznike od Svetog Nikole, Materica Božića i Nove godine i čekam vas sljedeće godine na svim našim okupljanjima. La, la, la. Ja bih zamolila večerašnje naše gošće, vokalne solistkinje, da nam se priduže na sceni, da vas pozrimo sa jednim iznenađenjem. Evo, to će Ivana da odradi bolje. Thank you.
Evo, vjerujem da ste uživali u večerašnjem programu, a budući da je pred nama vrijeme do šašća, za kraj vam darujemo još jednu pjesmu koju će s tamburašima izvesti naš mali zbor Raspjevane zvijezdice. Tekst i glazbu za pjesmu Volim advent potpisuje Josipa Dević, dok je aranžman djelo Viktora Kessler. Evo na kraju ja da se predstavim i da vas pozdravim. Moje ime je Ivana Petrekanić-Sić i u ime udruge svima želim sretne i radosne predstojeće blagdane.